Mahsuz selam ispred Islamskog centra u Maljevcu, petak poslije džume. U Maljevcu mi to kažemo poslije džumaja. Ovdje je kolona, aktivizam je u porastu, volonteri su prisutni, no imamo i musafire. Vrijedni naš prijatelj Bermin Meškić, predsjednik nacionalne koordinacije Bošnjaka u Republici Hrvatskoj, našao je za shodno da dođe, posjeti, zijareti, a uvijek kažemo hvala Bogu kad ima tko doći i kome doći. Sastavilo se u Maljevcu, se sastajaju, spajaju, dolaze, prolaze, odlaze, Mahsuz, usput, tako dalje. Evo, Bermin nam je došao. Bermine, dobro došao. Hvala ti. Selam alejkum. Alejkum selam. Ovdje ti nisi gost. Ovdje, usudio bi se reći, evo, i Osman se slaže da si ti domaćin. Domaćin zajedno s nama, jer mi u Hrvatskoj nismo gosti. Mi smo ovdje svoj na svom. Volimo i težimo ka tome. I zahvalni smo svima koji nam pomognu izgradnju našeg islamskog centra u Maljevcu. Tako je, slažem se. Evo, čini mi posebno zadovoljstvo i čast da danas na Mubarek petak mogu biti danas s tobom i sa predsjednikom džemata Maljevac. Drago mi je da vidim kako napreduju radovi na izgradnji prekrasne džamije u Maljevcu. Čuo sam od tebe da sad treba pristupiti postavljanju lima unutarnjim i vanjskim radovima. Svakako da sve ovo što ste vi do sad napravili, cjelokupan džemat na čelu naravno s tobom i s predsjednikom, zaslužuje svaku pohvalu, ali evo ja koristim ovu priliku da zamolim zapravo i tvoje džematlije, ali džematlije iz Velike Kladuše, iz Bosne i Hercegovine, iz bilo kojih mjesta koji prolaze odavdje, da odvoje ipak još malo i da doniraju kako bi se ovi radovi priveli kraju. Jer ipak gradnja džamije je neko Bogu ugodno djelo i smatram zapravo da davanjem za džamiju zapravo ulažemo u sebe i u onaj vječni svijet. Bermine, to je dobro rekao. Hvala ti, Bog ti dao. Molimo se za tebe i tvoju obitelj. Cijenjeni gledatelji, Maljevac je petkom popodne najjači džemat na prostoru bivše države. Tko ne vjeruje, neka dođe da se uvjeri. Mi za svakog dosta, posebnog gosta, imamo hediju. Evo, predsjednik će dati hediju našem Berminu. Hvala na riječima, lijepim ovim. Ovo je jedan mali dar. Hvala ti. Dragi prijatelji, zahvalni smo svima. Dođite pa budite na mjestu Bermina. Iz Maljevca srdačno vam upućujemo Mahsuz selame, mir i dobro. Selam.